5 vatrogasnih vozila uspostavilo je kontrolu nad požarom koji je izbio na krovu pomoćnog objekta Stare pravoslavne crkve u Sarajevu. Više informacija u nastavku. Požar u Staroj pravoslavnoj crkvi u Sarajevu dogodio se dok je služena liturgija. Vatra je snažno buknula i zahvatila krov pomoćnog objekta. Uzrok požara je nevrijeme koje je noć ranije zahvatilo Sarajevo. U pitanju je pomoćni objekat koji se nalazi iznad Stare crkve, dakle u kompleksu Stare crkve, ali iznad Stare crkve, vi ste to već snimili. Po našim još uvijek nekim nezvaničnim informacijama, u pitanju je elektrostub koji se nekad noćas srušio i to je došlo do havarije kad je u pitanju struja i počeo je da gori krov. Otac Vanja je kazao da će sva šteta biti naknadno utvrđena, ali da je požar zahvatio i ostale objekte, šteta bi bila neprocjenjiva. U pomoćnom objektu koji je vatra zahvatila nalazi se dva stana koji su renovirani prije 2 godine. Jedan stan je za vrijeme požara bio prazan, a u drugom se nalazila porodica Đakona koja je prošla bez povreda. Uređeni nema hvala Bogu, krov smo uspjeli spasiti presvjetanjem i sprat koji se nalazi ispod ova. Gradonačelnik Sarajeva Alija Behmen, njegov zamjenik Igor Kamoči, predsjedavajući gradskog vijeća grada Sarajeva Željko Lero, te načelnik općine Stari grad Ibrahim Hadžibajrić posjetili su nakon požara crkvu i obećali pomoć u saniranju nastale štete. Općina će se uključiti u sanaciju krova, to sam već sa Vanjom dogovorio, jer smo mi nedavno i prije nekih 15-20 dana u saradnji sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine i Pravoslavnoj crkvi preko puta općine Stari grad pomogli po pitanju elektroinstalacija sa neki otprilike 35 do 40 hiljada maraka. Hram spada u najstarije sakralne objekte u gradu i okolini i kao takav predstavlja jedan od najbogatijih i najvažnijih kulturno-historijskih spomenika prvorazrednog značaja opće kulturne baštine.